svim energentima, bilo da govorimo o nafti i pogonskom gorivu, bilo da govorimo o plinu, struji i tako dalje. I to je ono što zapravo radimo sve ovo vrijeme i naravno da smo s jedne strane svi pod utjecajem porasta cijena, ali u isto vrijeme jednostavno naša zadaća i obveza je i osigurati adekvatnu i kvalitetnu opskrbu. I ovaj način koji zapravo gledamo i sa pojedinim glavnim igračima na samom tržištu, poduprt od strane državnog proračuna, odnosno u smislu kreditnih institucija, ja sam siguran da će uroditi plodom u idućim danima i da ćemo svi skupa mirno imati ispred sebe razdoblje i u iščekivanju iduće sezone grijanja da ne bi trebalo doći do nekakvih značajnih poremećaja. Međutim, okolnosti su takve kakve jesu da zaista važemo svaku riječ koju upućujemo javnosti, a isto tako treba biti spreman na sve moguće okolnosti i bilo kakve dodatne promjene i pogoršavanja okolnosti kakve kojima svjedočimo već proteklih nekoliko tjedana i mjeseci. Znači, ne izravno iz proračuna? Model koji mi radimo sigurno da naravno ima određene reperkusije na proračun, jer cijena po kojoj danas trenutno možete nabavljati pojedine energente, u ovom konkretnom slučaju plin, u odnosu na ono što su dobrim dijelom ugovorene cijene za iduće razdoblje grijanja, koje sada već je krenulo, a posebno će se vidjeti iduće zime, je zapravo takva da je cijena nabavna viša. Naravno, tu postoji određeni gubitak i nije nam sigurno ni u kojem interesu da, ne znam, da HEP i ostali pretrpe takve vrste gubitaka, pa da nas sutra imaju same kao kompanije određene probleme. Tu je naravno naša uloga i zadaća i to ćemo na određeni način sve uzeti u obzir. Kada sve skupa finaliziramo, sve ćemo prezentirati.